Dabro vihare u Hrvatskom i uništavaju nasade, posebno u okolici Novog Manova, o čemu smo izvještavali prošli tjedan, a ministar Dabro treba pronaći rješenje. A da su dabrovi, upravo dabrovi problemi, kao ministra poljoprivrede, on čini se niti ne zna. Kao i njegov stranački šef i ostali članovi DP-a, pitanje kako riješiti nekontrolirano razmnožavanje najvećih europskih glodovaca u Hrvatskoj, shvatili su kao dobru šalu igru riječi. No, ministar Dabro, ministar je poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, koje je zaduženo za donošenje plana gospodarenja dabrom temeljem zakona o lovstvu. Evo kako je reagirao prije nego je ovog očito bio svjestan. Gospodine Dabro, ja imam jedno pitanje za vas. Najezda Dabrova. Jeste vidjeli najezdu Dabrova u Hrvatskoj? Ali vi ste ministar poljoprivrede, jel imate neku, imate neku strategiju oko toga? Znate, mi imamo sa šuma Dabrova. Imate Federa Zekića. Dobar, dobar, dobar.